Na današnjoj sjednici vijećnici općinskog vijeća Teočak su usvojili izvještaj o izvršenju budžeta ove općine za proteklu godinu. Ukupni prihod u budžetu općine Teočak za prethodnu godinu iznosili su 2 milijuna i 215.000 konvertibilnih maraka i manji su za oko 17% odnosno na plan. Rashodi i izdaci iznosili su približno 2 milijuna 36.000 konvertibilnih maraka. Ostvarni finansijski rezultat je višak prihoda nad rashodima u iznosu od oko 180.000 konvertibilnih maraka. Vijećnici u Teočaku su usvojili izvještaj o radu općinskog načelnika za 2020. godinu. Načelnik Taj Muminović kaže kako je u prošloj godini na području ove općine pokrenuto nekoliko važnih projekata. Stvarno možemo 2020. godinu, bez obzira na pandemiju, znači ocijeniti dosta uspješnom. Naravno, nije to sad samo zasluga općinskog načelnika i općinske službi, i bilo je tu, znači, u vrijeme pandemije pomoći i od strane vlade kantona i od strane vlade federacije, tako da smo uspjeli, znači, da se realizujemo sve te projekte zajedno sa onim sredstvima koje imamo na raspolaganju, i stvarno smo uspjeli jedan veliki dio i zastavnih projekata i jako bitnih projekata za građane općine Teočak da uradimo u prošloj godini. Vijećnici su usvojili odluku o bratimljenju općine Teočak sa turskom opštinom Karataj. Na osnovu ove odluke data je saglasnost načelniku o bratimljenju ove dvije općine. Time se dvije strane obavezuju da će surađivati na polju privredne saradnje, obrazovanja, zdravstva i kulture. Karataj univerzitetski grad sa preko 200.000 stanovnika, tako da je to, jel, spram ovo poređenja sa Teočak, jel, nesrazumno. Nam je drago da smo dobili jednu takvu osnovu, da su oni već kao, znači, grad Karataj već sve odluke sa svoje strane, znači, donio, prihvatio to bratimljenje, i sad je samo, jel, formalno da mi to potpišemo. A to u perspektivi znači da, jel, svakako da se mora razvijati, znači, saradnja preko ovog saveza općina Turskog svijeta i sa samim Karatajem, i to u perspektivi znači i infrastrukturne projekte i kulturne svakako projekte i vjerojatno saradnju na određenim i iskustvima i planovima i svim ostalom. Vijećnici općinskog vijeća Teočak usvojili su odluku o broju i visini stipendija za akademsku 2020-2021. godinu. Ovom odlukom planirano je da se dodijeli 20 stipendija za studente. Za ovu namjenu općina Teočak je izdvojila 15.000 konvertibilnih maraka.